Dobar dan i dobrodošli u kuhinju moje nane. Danas sam odlučila da vam pokažem kako ja i moja nana pravimo šapice. To je starinski slatkiš koji vjerovatno svi imaju recept, ali i mi smo odlučili da vam pokažemo kako mi to radimo na naš način. Umutit ćemo puter ili margarin od 200 grama. U ovo dodajemo 10 kašika šećera izvrhom pune. Ja sam to izvagala za vas i iznos je 130 grama šećera. Kada smo umutili naš puter i šećer, u to dodajemo 10 kašika suncokretovog ulja. U našu umućenu smjesu dodajemo jedno jaje. Kada smo to umutili, u smjesu dodajemo jednu veliku kašiku pavlake ili milerama. U ovu smjesu sada dodajemo 10 kašika krupnije izmljevenih ili sitnije isickanih oraha. Meni ova smjesa toliko ukusno izgleda da ja i prije nego što bude gotova moram malo da je probam. Kako je samo ukusna. Ja bi je sad već pojela. U našu fino umućenu smjesu dodajemo 300 grama brašna sa pola kaščice praška za pecivo i na vrh noža sode bikarbone. Sada, kada smo lijepo umutili našu smjesu sa svim sastojcima koje sam vam navela malo prije, dodajemo kašiku po kašiku brašna dok naša tekstura tijesta ne postane kompaktna. Evo mi smo umjesili naše tijesto, vidite kako je samo lijepo, kompaktno, mekano. Sada ćemo ga ostaviti jedno 15 do 20 minuta da odstoji, da bi ga poslije mogli lijepo oblikovati. Evo mi smo izvadili naše tijesto koje je ostajalo 20 minuta u frižideru. Sada ćemo da ga oblikujemo. Zaboravila sam da vam kažem da smo mi dodavali 15 kašika brašna ukupno kada smo mijesili tijesto. Vi morate da obratite pažnju zato što zavisi o masnoći putera i ulja i pavlake skupa. Možda će vama biti malo više brašna ili možda nekad malo manje, tako da obratite pažnju. Tijesto mora biti dovoljno kompaktno da se može oblikovati i prestajat ćete dodavati brašno kada se tijesto prestaje lijepiti za vaše ruke. Moram da vam kažem da ova naša smjesa je dovoljno dobra da ne moramo stavljati brašno ili ulje u košarice za šapice, zato što kada se ispeku, one same ispadaju. Znači nema potrebe za uljem ili brašnom u korpicama. Evo naše šapice su gotove, mi smo ih pekli 180 stepeni Celzijusa 10 minuta i 150 na kraju 20 minuta da se dobro osuše. Evo mi vadimo naše šapice, vidite samo kako lagano se vade, same ispadaju. Kada izvadimo sve šapice iz korpica, uvaljat ćemo ih u šećer u prahu u koje smo stavili jednu kesicu vanilnog šećera. Evo naša tura velikih šapica je gotova. Sada ih valjamo u šećer u prahu i stavljamo u zdjelu. Evo naše šapice su gotove, ohladile su se, ovako izgledaju. Ovo su naravno manje i velike regularne. Ovdje ima manjih šapica je došlo 70 komada, a velikih šapica 30 od ove smjese koju smo mi pripremili. Sada ćemo probati naše šapice. Kako je samo ukusno.
Ma nema boljih šapica od naninih. Imajte divne praznike uz nanine šapice. Nadam se da ste uživali u našem videu, ostavite like i komentar, pretplatite se na naš kanal i imajte divan praznik. Pozdrav!